Ja sam Frana Marija Gulić-Vranković, kazališna redateljica i radim u Centru za kulturu Trešnjevka u Zagrebu kao voditeljica kazališne i plesne djelatnosti. Prvo sam studirala kazališnu režiju i radila sam predstave za djecu i za odrasle. No, uvijek su me zanimali oni najmanji i rad s bebama. Tako sam u Centru za kulturu Trešnjevka počela voditi program Bebokaz za bebe od 6 mjeseci pa preko toddlera do male djece. Sada imamo tamo dramske grupe za bebe, za one srednje toddlere i za djecu do 7 godina i to je sve dio programa Bebokaz. Za bebe imamo programe koji su i pričanje priča, i dramske igre, i pjesmice, i sve skupa kako bi im se približila književnost i dramska umjetnost. Iz tog radioničkog programa rodila se ideja da radimo i predstave za bebe. Pa je tako predstava Noć dan, prva iz niza predstava za najmanje. Ona je za bebe od 6 do 18 mjeseci i zapravo je riječ o 30 minuta strukturirane igre sa zajedničkom pričom jednoga dana, jedne svakodnevnice. I ona prvi put zapravo vodi bebe u kazalište. U Zagrebu nema puno ponude predstava za bebe, zapravo postoje samo 2, tako da je to bilo vrlo važno meni raditi. Bebe sjede oko mene sa svojim odraslima i tijekom predstave smiju ući u prostor igre, makar im roditelji to ponekad ne dozvoljavali, ali je apsolutno dozvoljeno. Ta predstava igrala je i društvenom centru u Trajštoflu, gdje mi je isto bilo zanimljivo promatrati kako su me se bebe na početku bojale i bile iznimno oprezne, a kako je igra išla dalje, pristupale su u prostor igre, igrale se sa svim igračkama, neke malo gricnule i na kraju se i vozili u elementima scenografije koji su pokretni. Također mi je zanimljivo promatrati kako svjetlosni efekti 2 svjetlosne kugle koje su u predstavi uvijek služe kao odličan način tješenja, jer se često dogodi na ovim izvedbama gdje su mali da nekom stane na nogu ili padne i kako čim im dobiju taj svjetlosni element koji je svjetlići i zanimljiv, odmah prestane plać. Tako da su i te stvari zanimljive promatrati kroz kazalište za najmanje dob. Osim predstave za 6 do 18 mjeseci, imamo predstavu i od 18 mjeseci do 3 godine koja se bavi lijepim ponašanjem, a ona se zove Bon ton. I upravo te predstave koje radimo u Centru za kulturu Trešnjevka uvode najmanje gledatelje u divnu čaroliju kazališta i uče ih kako sjediti u gledalištu i pratiti predstavu kad budu veliki.